Dobar vam dan. 20 godina prošlo je od žrtve koju je Vukovar podnio. Ove minute posvećene su svim hrabrim ljudima koji su branili grad. Na ulicama, u rovovima, bolnici, na radiju. Do 18. studenog 1991. poginula su 1624 branitelja i civila, a ranjeno ih je više od 2500. Uz visoku cijenu koju je Vukovar platio za slobodu Hrvatske, uza sve poginule i nestale, uza sve teške uspomene koje nose oni koji su prošli torture srbijanskih logora, Vukovarci žive i s bolnim uspomenama odlaska iz svoga grada i teškim godinama progonstva. U Hrvatskom domu u Vukovaru čeka nas kolega Igor Rotim. Dobar ti dan. Igore, koliko se ljudi vratilo u Vukovar nakon mirne reintegracije? Dobar dan, lijepi pozdrav gledateljima Hrvatske televizije. Evo, prema nekim podacima, u Vukovarsko-srijemsku županiju vratilo se oko 3/4 prognanih, a u sam grad na Dunavu vratilo se nešto više od polovice. Evo, uza sve bolne uspomene koje nose, mnogi od njih svoje progonstvo zapravo doživljavaju nekako na isti način, s istim emocijama, i taj odlazak i povratak. Pa to je točno. Tijekom svih ovih godina od rata i poraća, progonstva i povratka i mi smo na terenu i naše ekipe pratile, razgovarali smo s puno ljudi koji su to iskustvo u životu prošli i golema većina njih je rekla da je emotivno veći šok bio vratiti se nazad u svoje domove koji su mahom zatekli devastirane, opljačkane, porušene, nego samo onaj trenutak kad su morali otići u progonstvo, kad su brutalno potjerani iz svojih domova. To je jedan zanimljiv fenomen kojeg dijele, kažem, mahom svi oni koji su takvu sudbinu proživjeli od Vukovara, ali cijele Hrvatske u ovome ratu. Evo, dopustite mi da ovaj kratki razgovor u Vukovaru započnem citatom iz knjige Hotel Zagorje, koju je napisala Ivana Simić-Bodrožić. Riječ je o pogledu na Vukovar devetogodišnje djevojčice koja je autobusom iz njega morala otići. Pa kaže: autobusni kolodvor u Vukovaru smrdi. Rano je jutro, sada sam pospana i najradije bih ostala u krevetu. Tata me nosi, jako sam velika, nosi me cijelim putem. Ima bijele hlače i plavu majicu. Rastajemo se i ljubimo u usta, onako da se prvo malo iskreveljimo, a onda kobajage poljubimo. To je nešto naše. Na kolodvoru je puno djece i raspoređujemo se u 4 autobusa. Roditelji mašu i mašu, mašemo i mi. Više ne vidim svoje, ali mašem drugima koje ne poznam, i oni meni. Osmjehuju se i viču nam da se čuvamo. Nečije mame i plaču, nekoliko njih trčkara za autobusom do raskrižja. Ovu i sličnu sudbinu proživjeli su i naši večerašnji gosti u studiju improviziranom u Hrvatskom domu. S nama je Nikolina Menjuk. Dobar večer. Dobar večer. Danijela Stanković, dobra večer, i gospodin Borna Čerina, dobra večer. Nikolina, vidjeli smo sliku iz knjige koja je bila zadnja devetogodišnje djevojčice kad je morala otići iz Vukovara autobusa. Koja je vaša slika koju nosite? Moja zadnja slika je vezana uz kamion, kukuruze, razrušeni grad, prije toga buka kamiona, mnoštvo ljudi koje leži u tom kamionu i riječi samo glavu dolje lezi. To je ono što zadnje pamtim po izlasku. Proveli ste u progonstvu koliko vremena? Pa provela sam u progonstvu pola života koliko sam provela u Vukovaru. Znači, isti period sam provela u Vukovaru, 13 godina sam imala kad sam otišla iz Vukovara i 13 godina sam provela u progonstvu. U tih 13 godina, je li slika koju ste vi nosili, slika Vukovara, koju ste nosili u sebi i čuvali u sebi, slika Vukovara u kojem ste živjeli do rata ili slika onoga razaranja i svega zlog što se vama osobno dogodilo? Pa, pomalo mi se miješalo i lijepo i ružno. U Vukovaru sam izgubila oca i onda su me te emocije malo više povukle. Ali pamtim ga po lijepim stvarima, po prijateljima, po sretnoj ulici, po mnoštvu drveća, cvijeća, po školi, po prijateljima iz škole.
u stvari pamtim, želim pamtiti samo lijepe stvari. Hvala. Gospođo Stanković, evo vas ću isto pitati, s kojom slikom ste vi morali otići iz Vukovara, otišli iz Vukovara? Pa evo, vrlo slično kao i Nikolina, ali uz puno uplašenih i uplakanih ljudi, uz taj autobus, moja zadnja slika je sa Veleprometa, jedan od najtužnijih trenutaka, o tome sam imao bio rastanak sa mojim ocem. Iako sam bila dijete, na neki svoj način sam shvaćala da se događa nešto strašno i bila sam vrlo uplašena. Nisam se htjela odvojiti od njega, znam da se čak i mama uplašila, jer sam u tom trenutku jako plakala i vikala da ne ide, on je sve jedno morao otići. I to mi je jedna od zadnjih ružnih slika, taj rastanak s njim i mahanje tati za kojeg nismo znali što će se s njim dogoditi. Svih tih godina u progonstvu, jeste li u sebi nosili i sliku onoga Vukovara kakav je nekad bio? Pa, jesam, ali više sliku ljudi, svojih prijatelja, lijepih trenutaka koji su me vezali za vrtić, ja još nisam onda krenula niti u školu. Međutim, sam grad kao grad više mi je, nažalost, ostao u sjećanju onakav kakvog sam ga i ostavila. To je pust, razrušen i tužan. Evo nekim slikama Vukovara kakav jest bio prije. Pogledat ćemo, molim režiju da pusti prilog i u priči koju je napravila kolegica Renata Ostović. Vukovar, a ne Vukovar. Uvijek bi vas ispravio rođeni Vukovarac Vladimir Štengl. Odrastao u ulici Ivana Gorana Kovačića, ili Podvuki, kako je njegovi sugrađani zovu oduvijek. Grad ga je očarao još kao dječarca, pa danas rado prebire po najranijim sjećanjima. Grand Hotel, radnički dom, most i tako. Dućan je bio tu, bio je tu na ovoj takozvanoj drvenoj pijaci. Dakle, u ovome kraju ovdje to mi je ono prvo što sam od Vukovara zapamtio. I naravno put prema crkvi, jer su me roditelji vodili. Sam s roditeljima išao u crkvu. Od tada se mnogo toga promijenilo. 91. je stigao rat u mirni Vukovar. Obitelj Štengl adresu u Podvuki zamijenila je zagrebačkom prognaničkom. Ali znali su da će se u svoj barokni grad na obalama Vuke i Dunava vratiti. Vladimir Štengl, prvi je put okupirani Vukovar, grad tada potpuno uništena lica, ušao u lipnju 96. kao gradonačelnik. Ja sam znao gdje sam i kud smo prolazili i koje su zgrade, ali u jednom momentu jedan je od gospode koji je bio s nama pitao za jednu zgradu, ja sam krivo sam rekao. I to ono što sam morao znati. Bio sam toliko uzbuđen, a naročito kad sam prvi puta bacio pogled, to je bilo iz minibusa, bacio pogled prema svojoj kući. Onda mi je krenula samo zastala u grlu. Štenglovi su skupili krhotine svoga života i nakon mirne reintegracije vratili se u svoj Vukovar koji su u progonstvu sanjali otvorenih očiju. A Vladimir je bio prvi čovjek rodnoga grada do 2005. Grada u koji su se njegovi preci doselili prije više od stoljeća. Kod Vukovara i Vukovaraca sve počinje i završava sa Dunavom. I samo oni Vukovarci koji su vezani s Dunavom su pravi Vukovarci. I Davor Radić rođen je Vukovarac s Mitnice. Na svijet je došao u lipnju 91. Ne pamti svoj grad kada mu je bilo 5, 6 ili 7 godina. No pamti prognanički stančić u Kutini i golemu želju da zagrli svoj Vukovar i osjeti mir iz Dunava. Kada je imao 8, Radići su se vratili na oslobođenu Mitnicu. Prilikom ulaska u sami centar grada uvijek usporedim dvije slike. Vukovar prije rata kakav je bio i poslije rata. Razlika je normalno ogromna, ali eto s vremenom kako godine idu, grad se diže, obnavljaju se zgrade i to me čini sretnim. Svoju sliku Vukovara Davor je u progonstvu, baš kao i njegovi vršnjaci, slagao prema pričama starijih. A oni su pričali o gradu kakav su željeli zapamtiti. Gradu nasmijanih ljudi i neoštećenih ulica. Iako sam rođen 92. godine u Zagrebu, uvijek mogu reći s ponosom da sam Vukovarac, baš zbog njegove žalosne ali slavne prošlosti, ali i zbog roditelja koji su proživjeli taj sad pa kao ovdje. U rodnom gradu Davor i njegovi vršnjaci koračaju prema svojem cilju. Kroz godine sve ide nabolje, jer se pruža veća mogućnost mladima da svoje obrazovanje steknu ipak u ovom gradu. To nam omogućava veleučilište Lavoslav Ružička, kojim su tri smjera.
Nakon završetka studija trgovine, Davor želi ostati u gradu koji je 91. branio njegov otac Ivan. Vukovar je za mene najljepši grad. Bio i naravno ostaće i nadam se da ću ostati vječno ovdje. Evo, najljepši je grad bio i za njega. Nikolina, vaš prvi susret s vašom kućom, vašim domom po povratku? Po povratku. Jo, bilo je jako strašno. Došli smo kući, nismo smjeli ući. Kuću su nam naselili nekakvi ljudi iz nekog drugog dijela Hrvatske. Tražili smo pomoć od policije da bi mogli uopće ući. Zatim su nas otjerali, moram reći da su nas otjerali. Nismo smjeli ući u kuću bez policijske pratnje. Koliko dugo? Pa morali smo se najaviti najprije kad bi mi željeli ući. Mi smo znači onda od policije tražili da se oni isele iz naše kuće i to je uspjelo nakon nekih pola godine. Zatim smo kuću našli u strašnom stanju. Nije bilo ni podova, ni zidova. Po prozori su bili nekakvi polu zatvoreni. Nije to bila ona kuća koju smo mi ostavili. Dvorište je bilo zaraslo, nekakvih rupa, a ulica, to nije bila ulica moga djetinjstva. Jedno pitanje, možda teško, zapravo sva su ovo teška pitanja. Je li bilo teže vratiti se emotivno? Pa, ja sam mislila da nije, ali jeste. Jeste, jer ne znaš što te čeka. Otišli smo kao mali, sve nam je to bilo nekakva kao igra. Sad smo već, došli smo kao stariji i mogli smo to drugačije prihvatiti. Emocije su tu, grad je drugačiji bio, sve je bilo drugačije. Slika je promijenjena. Daniela, za vas je isto pitanje. Vaš prvi susret sa domom je bio kad, nakon progonstva? Pa, krajem 98. godine. I bio je jednako strašan kao Nikolinin. Sam taj osjećaj da idemo u Vukovar. Znam da smo dugo vremena šutili prije nego što smo ušli u grad. Međutim, kad smo došli, kuća u kojoj sam ja živjela sa roditeljima i s bratom je bila u potpunosti srušena, stravljena sa zemljom, tako da smo našli samo jednu zaraslu livadu. Cijela ulica je u principu bila takva. Otišli smo do kuće bake i djeda. Ona isto bila naseljena ljudima koji su ostali ovdje. Ušli smo unutra. To nije bila kuća ni slična onoj kakve se ja sjećam kao dijete. Oni su nakon nekog vremena izišli iz nje. Ne znam, meni je bilo jako teško, da. Recite mi, onoliko koliko se vi sjećate toga života u Vukovaru od prije rata, danas Vukovar, evo 20 godina nakon te tragedije, neki 12 godina nakon mirne reintegracije, koliko je blizu, koliko je na putu da se, da vrati onaj građanski duh grada, sve one elemente grada, kakav je nekad bio grada, pomjeri čovjeka? Pa mislim da smo na jako dobrom putu, obzirom na vrijeme koje je na neki način izgubljeno zbog rata i tragedije koja je bila, poprilično brzo se oporavlja grad kao grad. Međutim, ljudi... Koliko se ljudi brzo oporavljaju? Ljudi se oporavljaju malo sporije, ali novije generacije koje dolaze ipak to gleda na malo drugačiji način. Kao što je i Nikolina sama rekla, ja sam odavde izašla kao dijete, odrasla u jednom totalno drugom gradu, totalno drugačijem okruženju, vratila se opet sa nekim drugim iskustvima i započela na neki način svoj život iz početka u ovome gradu. Drago mi je da sam se vratila i mislim da Vukovar ima blistavu budućnost, samo ćemo na nju morati čekati malo duže nego neki drugi grad. Malo o doživljaju Vukovara danas. Porazgovarat ćemo sa gospodinom Čerinom koji je u Vukovar došao živjeti 2000. godine, ako se ne varam, iz Biograda. Da. Prvo nam recite zašto. Pa evo, moja supruga je inače iz Vukovara, a pošto smo se upoznali još za vrijeme studiranja, ona je prva došla do stalnog zaposlenja tu u Vukovaru i tako. Što je vama izgradilo sliku Vukovara? Jeste li poznavali Vukovar prije? Nisam bio prije rata tu, niti ono. Kad ste dolazili živjeti u Vukovar, kako ste ga doživljavali? Je li to ratni Vukovar ili je to nekakva šira slika ili... Pa
Pa ja sam prvi put došao 98. slučajno tako i bio još onda jako razrušen. Međutim, kasnije već 2000. i svake godine sve više, više se to, vidilo se da se tu obnavlja i privatne kuće i zgrade, tako da se vidi se da je to oživljava lagano i... Ili vam ikad prošlo kroz glavu da ste možda krivo napravili, da bi možda bilo bolje danas da ste ostali sa suprugom živjeti u Biogradu? Pa danas mislim da nisu ljudi u mogućnosti živjeti tamo gdje oni žele, nego gdje se nađe posao, tako da mislim možda... da nisam pogrešio što sam došao tu, tako. Po vašem mišljenju, čovjeka koji je došao u Vukovar, koliko se danas u Vukovaru može pristojno živjeti, raditi, odgajati djecu, stvarati obitelj? Pa može se, mislim, teško je ljudima koji nemaju zaposlenje i to, a oni koji imaju, može se, ima, normalno se praktički živi kao i u svim drugim dijelovima Hrvatske. Danijela, evo, za vas isto pitanje, vi ste ujedno i dogradonačelnica Vukovara, pa dajte mi sad s te pozicije recite. Iz te pozicije, iz pozicije građanke grada Vukovara, koliko je grad Vukovar danas primjeren životu? Pa evo, kao što već rečeno, teško ljudima koji nemaju posao, ali to nije problem samo u našem gradu, to je problem u cijeloj državi. Onaj koji ima tu sreću da ima posao, da može uzdržavati obitelj, mislim da je ovaj jedan prekrasan grad u kojem nema... nije toliko ubrzan život, imate vremena za sebe, za prijatelje, za svoje neke radosti, za svoju djecu. Imamo sve sadržaje koji postoje i u drugim gradovima. Blizu su nam i veći gradovi, ako nam nešto fali u ovome gradu. Grad je dosta miran, ljudi su srdačni i svakoga dana živimo sve bolje i bolje. Hvala. Nikolina, vas bih pitao, vi ste aktivni u udruzi djece poginulih i nestalih branitelja. Hrvatskih branitelja. Koliko članova udruge imate? Pa na području cijele Hrvatske imamo 800 članova. Na području naše grada Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije aktivnih nam je 120 članova. Uh-huh. Iz vaše perspektive, budućnost u Vukovaru? Pa mislim da nam je svjetla. Vidi se svjetlo. Grad ima sve sadržaje dostojne svakog čovjeka. Blizu nam je sve. Dobro, mladi se bune, ali svako si pronađe nešto s čime se želi baviti. Uz dužno svakako poštovanje, o vukovarskoj tragediji se govoriti mora i o njoj moraju znati svi. Mislite li, evo na kraju kao završno pitanje ovoga kratkog razgovora, mislite li da je Vukovar možda donekle na neki način u okovima te svoje ratne tragedije, može li on slobodno disati, okrenuti se nekakvom građanskom životu? Trebamo li više o tim stvarima govoriti, svim drugim elementima? Pa svakako se treba, ali se uvijek se stavlja pojačanje na Vukovar i na rat. U svakom slučaju budućnosti ima. Tako je, ima budućnosti za Vukovar. Hvala lijepa gostima na razgovoru. Evo, iz Hrvatskog doma u Vukovaru za ovu prigodu toliko.